Može vremenu se sve javljaju profesor. Skoro sam rekao jednu narodnu izreku, ali bolje da ne kažem. Što se tiče utjecaja na škole i što se tiče napada na nastavnike, ja da to ne mogu. Dakle, roditelji trebaju imati mogućnost konzultacije sa nastavnicima, učiteljima i isto tako trebaju imati mogućnost, ako je potrebno, komunikacije sa upravom, neovisno o tome ako ne može. Ali bilo koja vrsta pritiska, bilo koja vrsta nastajanja da se bilo prijetnjama, bilo pritiskom druge vrste, utječe na autonomnost školskog sistema i na rad nastavnika, to je nešto što ne samo da ne razumijem, nego nikako ne odobravam. Što se tiče uvreda ljudi koji rade u školskom sistemu i komentiranja i podcjenjivanja njihovog rada, to je loše, to je opasno i to je štetno. Tako da štetno je i da dolazi u razgovor u kafiću, a kamoli kada dolazi sa mjesta najvišega predstavnika čuvara Ustava i čuvara institucionalnog poretka u Republici Hrvatskoj. Žao mi je što do toga dolazi, to ni za koga nije dobro, ali očito da je tu riječ o nečemu što je odavno izmaklo kontroli ili o nečemu što služi neke druge svrhe.